Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. U emisiji gledajte. Visoki predstavnik Christian Schmidt najavio ozbiljne sankcije Miloradu Dodiku zbog usvajanja zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH i nepoštivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Veliki nered u Francuskoj, građani bijesni, uhićeno više od 1000 osoba, pljačka, palež i tisuće policajaca na ulicama. U Jajcu počinju 42. kazališne igre BiH, u natjecateljskom programu najznačajnije kazališnog događaja, 7 predstava. Visoki predstavnik Christian Schmidt tijekom gostovanja na Face televiziji najavio je ozbiljne sankcije Miloradu Dodiku, predsjedniku Republike Srpske, zbog usvajanja zakona u Narodnoj skupštini RS-a o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH te kršenja i nepoštivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Kazao je kako ove odluke predstavljaju korak unazad na putu ka europskim integracijama te istaknuo da je zbog toga izuzetno uzrujan. Schmidt je dodao kako je međunarodna zajednica prethodnih nekoliko dana o tomu razgovarala i da postoji jedinstven stav. Inače, član državnog predsjedništva Denis Bećirović sinoć se nenajavljeno sastao sa Schmidtom. Ove odluke i ovakvi potezi Narodne skupštine Republike Srpske, gdje su odlučili da ne poštuju Ustavni sud, predstavljaju jedan korak unatrag u odnosu na put evropskih integracija. Mislim da je prošlo vrijeme izjava, a sada je vrijeme da se poduzmu aktivnosti. Sada se smirujem. Ako se sada smirujem, to znači da sam stvari jako ozbiljno shvatio. I moja pozicija kao visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini je pozicija koja postoji da bih mogao zaštititi i zemlju i njene građane. I nakon ovakvih groznih vremena rata kroz koja su ovi građani prošli, moramo osigurati da gradimo jedno mirno društvo. A ovo što sada imamo je pokušaj uništavanja tog društva putem ugrožavanja rada suda i tako dalje. Dakle, ovo je ozbiljan napad. Ali, evo, mogu reći, budite spremni, bit će i ozbiljna reakcija. Udruženje žrtava i svjedoka genocida reagiralo je nakon jučerašnjeg sastanka vladajuće koalicije na državnoj razini, a zbog gnusne izjave Milorada Dodika o genocidu u Srebrenici. Naime, osim što predstavnici vlasti nisu uspjeli postići dogovor o Ustavnom sudu BiH, jučer je tijekom sastanka u Konjicu došlo do verbalnog okršaja između ministra obrane BiH Zukana Heleza i Milorada Dodika, jer je Dodik opsovao genocid u Srebrenici. Iz Udruženja žrtava i svjedoka genocida poručuju kako Dodik mora biti uklonjen s političke scene, jer je sve drugo, kažu, nastavak agonije cijele Bosne i Hercegovine. Svako ko poslije jučerašnjeg kabadahijskog ponašanja i brutalnog vrijeđanja žrtava srebreničkog genocida pokuša razgovarati ili opravdati njegov nastup, smatrat ćemo da podržava govor mržnje i negiranje genocida. Pozivamo sve političke aktere u Bosni i Hercegovini da zauzmu jasan stav. Dodik mora otići. Pozivamo međunarodnu zajednicu da prekine sve kontakte sa Dodikom i prestane sa licemjernim ponašanjem. Pozivamo visokog predstavnika da smijeni Dodika jer je prešao crvenu liniju. Sve osim smjene i udaljavanja Dodika iz političkog života u BiH je nastavak agonije cijele Bosne i Hercegovine. Na ulicama francuskih gradova vlada apsolutni kaos. Procjenjuje se da su nasilni prosvjedi koji potresaju tu zemlju nakon što je policajac ubio 17-godišnjaka, najveći još od kako su žuti prsluci preplavili francuske gradove 2018. godine. Vlada poduzima odlučne mjere kako bi suzbila nasilje, a predsjednik Emmanuel Macron poziva roditelje na odgovornost, budući da su prosvjednici većinom maloljetnici. Sa ulica Pariškog predgrađa nasilni protesti prelili su se u još nekoliko francuskih gradova nakon što je policajac ubio 17-godišnjaka sjevernoafričkog porijekla zbog nepoštivanja saobraćajnih pravila. Vlada je uvela niz mjera za suzbijanje nasilja. Na ulicama je 45.000 policajaca, te su raspoređena oklopna vozila žandarmerije. Tokom jučerašnjeg dana privedeno je 150 demonstranata, čime je ukupan broj uhapšenih od utorka viši od 1.100. Više od 40.000 policajaca na ulicama do
sada nismo vidjeli u Francuskoj. Pobune su rasprostranjene u mnogim naseljima u više gradova, što je također rijetkost. Policija može daleko ići, budući da je nakon terorističkih napada u Francuskoj uvedeno mnogo regulativa koje policiji omogućavaju represivnije mjere. Ipak, prilično je suzdržana i od njih se traži da se ne upliću mnogo, da ne bi bilo povrijeđenih i ubijenih, što bi samo produžilo proteste. Ali zakonski policija ima više prava da koristi vatreno oružje nego što je to bilo prije 15 godina. Prosjek godina uhapšenih demonstranata je 17, a među njima ima čak i djece od 13 godina. Iz vlade smatraju da su društvene mreže uveliko krive za razbuktavanje nasilja, a roditelje pozivaju na odgovornost. Veoma nasilni pojedinci, primjetno je da su veoma mladi, napadaju naše policijske stanice, općine, javnu infrastrukturu. Želim naglasiti da ti pojedinci očigledno ne predstavljaju lokalno stanovništvo koje je jednako šokirano ovime, kao i mi i izabrani zvaničnici koji i sami postaju meta tih nasilnih pojedinaca. Internetske platforme i društvene mreže igraju značajnu ulogu u dešavanjima prošlih dana. Na nekoliko njih vidjeli smo organizovanje nasilnih okupljanja. Demonstranti kopiraju nasilne aktivnosti sa društvenih mreža. Trećina uhapšenih su mladi, veoma mladi ljudi. Roditeljska je odgovornost da ih zadrže kod kuće. Poziva majke i očeve na osjećaj odgovornosti. Apelima za zaustavljanje nasilja pridružila se i francuska fudbalska reprezentacija predvođena kapitenom Kylianom Mbappeom. Mnogi od nas dolaze iz radničkih četvrti i dijelimo osjećaje boli i tuge. No tuga je još veća kada bespomoćno moramo svjedočiti ovom procesu samouništenja. Razumijemo što je u srži bijesa, ali nasilje ništa ne rješava, pogotovo kada se neizbježno okrene protiv onih koji ga izražavaju. Uništavate svoju imovinu, svoje četvrti, svoje gradove. Vrijeme nasilja mora ustupiti mjesto vremenu žalovanja, dijaloga i obnove. No nasilje je nastavljeno i danas uprkos mjerama, hapšenjima i apelima. U Marseju, drugom po veličini gradu u Francuskoj i gradu koji ima veliku zajednicu stanovnika porijeklom iz zemalja Sjeverne Afrike, sinoć je zabilježena eksplozija u luci u kojoj nije bilo žrtava. U istom gradu je opljačkana i trgovina oružjem iz koje je ukradeno više lovačkih pušaka te je zapaljena biblioteka. U Parizu je poginuo tinejdžer koji je tokom protesta pao s krova supermarketa. Španjolska danas preuzima rotirajuće predsjedanje Europskom unijom od Švedske. Španjolski premijer Pedro Sanchez predsjedanje počinje posjetom Kijevu kako bi pokazao nepokolebljivu europsku potporu Ukrajini. U agendi za idućih 6 mjeseci, koliko će trajati mandat Španjolske, Sanchez je najavio kako će njegova vlada biti fokusirana na 4 prioriteta. Promocija reindustrializacije Europe, kretanje prema zelenoj tranziciji, jačanje socijalne pravde i europskog jedinstva. Ovo je 5. predsjedanje Španjolske koja je članica Europske unije postala 1986. godine. U Jajcu večeras počinju 42. kazališne igre. U 8 dana od 1. do 8. srpnja 2023. godine u Jajcu na daskama kazališne dvorane Doma kulture u natjecateljskom programu bit će prikazano 7 predstava. Ključ grada Jajca ove godine tijekom festivalskih dana brižno će čuvati bosansko-hercegovački glumac i dugogodišnji sudionik igara u Jajcu Senad Bašić. Najznačajniji kazališni kulturni događaj u Bosni i Hercegovini, kazališne igre BiH, otvara predstava Ljetopis o kralju tvrtku Jasmina Imamovića u režiji Dine Mustafića i izvedbi PKC-a Sarajevo. Zašto sam bila inicijatorica da se najstariji bosansko-hercegovački i najvažniji teatarski festival pozorišne kazališne igre u Jajcu obnovi? Ne radi se samo o tome što je to moj rodni grad, grad koji ima odavno bogatu pozorišnu tradiciju, nego se radi o potrebi da se očuva kontinuitet kulturnih institucija Bosne i Hercegovine, jer to je njegovanje našeg kulturnog pamćenja bez koga nema ni kulturnog identiteta jedne države. U tijeku su posljednje pripreme za 8. festival književnosti Bukstan. Prostor je to susreta publike i književnika, drugim riječima praznik književnosti u Sarajevu. Festival će trajati od 5. do 8. srpnja. Pod motom Imaginarni Balkan, prema knjizi glavne gošće Marije Todorove, Bukstan ove godine okuplja autore čija književnost tematizira taj kontekst. Ideja je preispitati mitologije, komplekse, identitete Balkana.
Koji su osnovni izazovi mitologije Balkana? Balkan kao naš identitet, identitet naših autora, način na koji se oni predstavljaju u našoj domaćoj publici, ali i publici dakle, u Evropi i izvan nje. Nama se sjajna tema Imaginarni Balkan ponaša kao ta centralna pozicija, odnosno istok i zapad. Znači, Balkan nije ni tamo, ni vamo. Balkan je ovdje i mi pokušavamo da ga nekako reinterpretiramo. Ahmet Tumit, Burhan Sonmez, Kolm Tojbin, svjetski afirmisani književnici dio su gostiju koji će obilježiti ovogodišnji Bukstan, a promociju prvog romana imaće i domaći autor Almir Imširević. Bukstan je mjesto i vrijeme u kojem 4 dana, ili koliko već se on povremeno dešava, se pričaju, siguran sam, najvažnije priče, ne samo za ovaj grad, nego za ovu državu i države regija. Bukstan je ovaj put fokusiran i na dječju književnost, a svoj program seli i na prostor distrikta Brčko kao uspješan početak decentralizacije kulture u Bosni i Hercegovini. Sportske minute u nastavku dnevnika. Ženska juniorska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine pobjedom je počela nastup na Europskom prvenstvu B divizije u Bugarskoj. Izabranice Dragane Svitlice u utakmici prvog kola nadigrale su Veliku Britaniju 55-48. U drugom periodu BH juniorke su preokretom došle do prednosti koju više nisu ispuštile do kraja utakmice, a najviše je iznosila plus 18. Nažalost, početkom posljednje dionice povrijedila se Ana Leko, zbog čega je morala napustiti parket, što je vidno uznemirilo naše igračice. Idući meč reprezentativke BiH igraju sutra protiv Norveške. Za kraj dnevnika i prognoza vremena. Jutros je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Ponegdje u jugozapadnim područjima registrirana je kiša. Najniža temperatura izmjerena u 8 sati je bila na Bjelašnici 10, a najviša u Bihaću 22 stupnja. Danas se u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme. Prije podne kiša, pljuskovi, grmljavina u južnim i jugozapadnim područjima, a tijekom dana i ostalim dijelovima. Lokalno uz kišu moguća je i pojava grada. Intenzivnije padavine na jugu i jugozapadu. Vjetar slab većinom južnog smjera. U poslijepodnevnim i večernjim satima vjetar mijenja smjer na sjever. Najviša dnevna temperatura od 24 do 30 stupnjeva Celzijevih. Za kraj još informacija da će se visoki predstavnik Christian Schmidt javnosti obratiti u 14 sati. Podsjetimo, on je sinoć rekao da očekujemo ozbiljne sankcije Miloradu Dodiku. U dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.